Poštovani gledatelji, dobrodošli u podcast emisiju Tao studija Čapljina. S nama je danas naš uvaženi gost, violinist, izvaredni profesor na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu, profesor Marko Gracijani. Marko, dobrodošli u emisiju. Dobro, hvala a, Današnja tema razgovora ticat će se života našega gosta, glazbenog puta, a pedagoškog djelovanja i nekakvih umjetničkih preferencija koje je kroz život ostvario. Uh, za početak, vrlo kratko o profesoru, uh, Marko Graciani, 1988. iz Rijeke. Glazbeni put započinje u Rijeci, preko Zagreba i inozemstva. Danas slovi za izvarenog profesora, gdje ima klasu svojih studenta, violinista. U gostima je uh, međunarodnog seminara klasične glazbe Ardea u Čapljini, gdje u Veljači uh, drži majstorsku radionicu za violinu, koju evo, pohađa njegovih osam polaznika, čini mi se. Pa evo, Marko, za početak, dotaknut ćemo se razno raznih tema. Mene bi sad za početak zanimalo nekakav vaš životni put, kako ste se odlučili za violinu, otkud violina baš u vašem životu, kako je to sve krenulo od malih nogu, budući da, evo kao što vidimo, polaznici seminara uglavnom su a, djeca nekakvog osnovnog školskog, srednjoškolskog uzrasta, pa evo, željeli bismo čuti nekakav vaš životni put. Da, pa zapravo je prilično jednostavno. E, moji roditelji nisu muzičari, nego su e, tata inženjer, mama je profesorica jezika, ali oboje su voljeli glazbu i nikad nisu imali priliku ići u glazbenu školu. Pjevali su u zborovima i tako. Tako da su željeli da ja i brat nešto m, idemo za kao opću kulturu u glazbenu školu. I ja sam igrom slučaja počeo svirati violinu. Vidjeli su da imam ok sluh i da... Da upravo je u tom trenutku to je bio e, kraj rata, pa je moj profesor Taman se preselio iz Osijeka u Rijeku, imao je puno slobodnog mjesta pa su mi dali da sviram violinu. Dakle, nije bila neka planirana odluka. I to je to. Onda sam, evo to i kažem vrlo često i učenicima, studentima. Negdje sa 11-12 godina sam primijetio da radije vježbom nego da učim iako sam bio ok, u školi, nije da ono, da sam padao razrede, ali, ali jednostavno više sam volio svirati i na neki način je to meni postala potreba, nekakav način izražavanja isto tako. I eto, tako da sam odlučio se tako dosta rano da ću biti violinist, nikad nisam zapravo razmišljao ni o čem drugome puno, pa sve do dana današnjeg. Sve do dana današnjeg. A taj nekakav put, dakle, kreće u glazbenoj školi uh, Ivana Matetića Ronjgova u Rijeci, mm -hmm. preko koje dolazite do muzičke akademije u Zagrebu. Da, dakle, ja sam sa koliko, sa sedam godina sam počeo svirati. Um, išao sam u glazbenu školu kod profesora Krunoslava Peljhana, uz kojeg sam jako zavolio violinu i glazbu kao takvu. Bio je jako, jako dobar, bio nekakva očinska figura. I sa 12. godina sam upoznao mog profesora budućeg kod kojeg ću studirati, profesora Leonida Sorokova, kod kojeg sam pet godina išao na privatne satove, časove satove u Zagreb. I onda sam sa 17. godina upisao muzičku akademiju, kod njega sam diplomirao i odmah nakon toga sam zapravo postao asistent. Imali ste doticaj sa studijem u inozemstvu? Da, otišao sam isto tako, isto kod mog profesora Sorokova. On, on živi zapravo u beču i radi u Beću i u Zagrebu, tako da sam na nekakvu vrstu kratkog usavršavanja od dvije godine otišao u Beć. I kako vam je bilo iskustvo recimo pa mijenjanja sredine? Iskreno nisam bio toliko oduševljen sa Bećom kako bi se činilo. Dakle, e, ma i ja sam nekako već imao situiran život u Zagrebu, e, i dosta koncerata, mogućnosti, zaručnicu, što je isto bilo bitno u to vrijeme. Sadašnju ženu počeo sam raditi kao asistent, a u Beću sam imao nekakvu vrstu šoka ili neugodnog iskustva što se tiče topline atmosfere. Dakle, Rekli se da je možda Hrvatska toplija, svakako, da. Toplija. Dakle, mi smo, nama je na, na Akademiji bilo super, mi smo imali jednu svoju malu uh, zgradicu pored Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Danas imamo novu zgradu Akademije, veliku modernu, ali onda mi smo studirali tamo cijeli naš ocijek. Okolo je bilo puno menzi, kafića i tako, tako da smo mi tamo bili naš ocijek, dakle gudački instrumenti, kao nekakav obitelj. Ono, ja sam skoro papuče nosio na faks. Vježbalo se tamo, pa onda u pauzi neka kavica, pa idemo zajedno na menzu, pa na večer popit piće, tako da je bilo, svi, bilo jako puno prijatelja, dobra atmosfera, dobro društvo, svi smo jedni drugima prospiravali. A u beču je nekako to... Ima puno više studenata koji se druže puno manje. Svi su sa svojim kompjuterima, svi su sa svojim slušalicama. I meni je to... meni to nekako, nikak, nekako nikako nije pasalo. Tako da... Iako sam prije vrlo često dolazio kod pro, svog profesora i u beč na satove, onda mi je bilo prekrasno. Prekrasan grad sjajna arhitektura, ne znam, puno koncerata, Musikverein, koncert house. Ono, svaki dan ima pet dobrih koncerata na koje se može otići, ali život kao takav u Beču moram priznati da mi nešto nije baš legao. Vrlo je zanimljivo što se možda ovakvim nekakvim stavom razbijaju stereotipi da je život vanka utoliko bolji nego li u Hrvatskoj ili u našim, u našim okolinama. Tako da, evo, vrlo bi bilo zanimljivo poslušati ovakva iskustva i iskustva slična vašima. Ma ja imam puno, puno prijatelja koji su otišli stud, na studiji vani i koji su, kojima je drago da su otišli, ali im je još bilo draže kad su se vratili. Su se vratili. Dakle, lijepo je biti vani, lijepo je vidjeti i radi osamostaljivanja, pogotovo ako neko studira u Zagrebu koji je iz Zagreba ili isto kad se studira u rodnom gradu. Dobro je otići van, dobro je naučiti jezik, dobro je vidjeti drugi mentalitet. Ali, ono, kvaliteta života je kod nas zapravo, ja mislim, jako visoka. Jako visoka. Recite mi, između ostalog, laureat ste velikih međunarodnih natjecanja, da ne spominjamo, tu su Lisabon, Moskva, Beć i tako dalje. Proglašavani ste nekoliko puta najuspješnijim mladim umjetnikom. Međutim, vi ste vrlo brzo, nakon svih tih velikih uspjeha, zauzeli poziciju jednog pedagoga, profesora. Mm -hmm. Pa kakav je bio taj prvi doticaj sa studentima nakon tolikih godina učenja, Asistent. Ja sam, e, kao što sam rano se odlučio za, za sviranje, tako sam i rano osjetio e, veliku ljubav i strast prema pedagogiji. Znači, ja se sjećam da sam već sa 16-17 godina gledao satove od mog profesora na seminarima i gled, uspoređivao ono što bih ja rekao studentu, a što je on rekao i gledao kako je on dobio neke stvari iz studenta i tako, i uvijek sam želio biti profesor. Tako da sam doslovno, evo, ja se sjećam, 15.6.2010. sam imao diplomu, 16.6. sam otišao u referadu, zamolio da mi ispišu, budući da još nije, nije bila promocija, zamolio da mi ispišu diplomu, potvrdu o diplomi, stavio u kuvertu i predao na natječaj za asistenturu jer je bio zadnji dan. I u devetom mjesecu sam imao natječaj za asistenturu i dakle punih tri mjeseca nisam imao veze s, s akademijom. <laughs> Tako da sam u, do, taj, na, na, na tom natječaju smo kolega i ja prošli i od prvi desetog sam postao asistent. Šest godina asistenture, šest godina docenture i sada evo, izvanredni profesor. Vrlo zanimljivo. generacijski sa studentima bili u tom vremenu. Ja sam predavao studentima s kojima sam studirao i koji su neki bili stari od mene i to je bilo malo nezgodno. Ja sam si odmah na početku napravio nekakvu vrstu distance jer sam morao da bi me shvatili ozbiljno. Sam se postavio, ok, možemo mi ono, pit kavu, ići u menzu zajedno, ali ovo je sad moj posao i moramo ga napraviti. I to je trajalo takav stav, onako malo, ne bih rekao hladni, ali rezervirani, samo dok se nije proluftala ta generacija koji su još studirali sa mnom. Ja mislim da sam danas zapravo puno uh, bliski i slobodni sa studentima nego što sam bio onda zato jer sam jednostavno morao nešto napraviti da, da bi me shvatili osimljeno. ne. Jasno. A što se tiče sadašnje nekakve situacije, kako studenti reagiraju? Jeste li zadovoljni uspjesima vaših studenata? Mnogi e, su dosta poznati već danas, Jesam. Da, im, jesam, jesam. Jako mi je, bli, kao prvo blizak sam sa studentima. Je nekako ono, vo, volim jako taj rad volim jako su mi zanimljivi u smislu uh, kako, um, kako koji se psihološki razvija kako je koji čovjek na koji način da li treba strože da li treba blaže da li treba nagovarati da li treba ohrabrivati i tako taj dio psihološki mi je jako zanimljiv i da, evo, imam već nekoliko studenta koji su, ne znam, svirali sa Orkestrom Muzičke Akademije, koji su svirali sa Zagrebačkom Filharmonijom. U Zagrebu imamo audiciju za svirati sa Filharmonijom. Jedan, jedan student mi je već to dobio. Bio, bio sam sretan, dakle, svi drugi profesori su bili redovni profesori. Ja sam bio jedini docent koji imao studenta. Koja čast. Da, tako da sam zadovoljan i evo, već polako idu vani na seminare, isto na, na post-diplomske studije, tako da razvija se, razvija se. Ali ne samo i vaši studenti, važno je spomenuti, vi ste tijekom studijskih dana bili zapaženi kao izvođač sa orkestrom. Tu se spominje prvi violinski koncert Sergeja Prokofjeva. A, voljeli bismo evo, između ostalog se dotaknuti nekih vaših a, glazbenih a, preferencija. A, čuli smo da ste vrlo bliski glazbi Johannes, eh, Johannesa Bramsa, mm -hmm. pa evo biste li nam možda otkrili malo više o nekakvom... Da, taj Prokofjev je bio nekakva vrsta mog, moje odskočne daske. Dakle, ja sam bio na prvoj godini akademije, otišao sam, dao mi profesor taj koncert i koncert mi jako dobro sjeo i sa njim sam otišao na audiciju za svirat sa filharmonijom i to sam dobio. I nakon toga sam dobio puno poziva dalje. Znači, taj koncert, sam dobro je prošao i pokojni maestro Šute je za dva tjedna trebao svirati sa nekim pijanistom koji je otkazao, pa onda sam uskočio još jednom. I na račun toga me zvao maestro Repušić za tri koncerta s Mendelstonom u Splitu. Dobio sam recital u HGZ u, u Zagrebu, Hrvatskom glazbenom zavadu. E, to je kao najljepša dvorana za, za recitale i komorne koncerte u Zagrebu. E, dobio sam koncert sa Filharmonijom Čajkovski u, na trećoj godini dupli koncert Brahmsa u mojoj rodnoj rijeci. Tako da baš puno, puno toga mi je otvorio taj koncert. I jako ga volim, jako volim inače Prokofjeva, a Brahms mi je, da, nekako... Od svih violinskih koncerata najdraži mi je Brahmsov, od sonata najdraže su mi Brahmsove, od komunih dijela jako volim Brahmsov klavirski kvintet, trija, e, i jednostavno nekako osjećam da, da karakter koji je u njegovoj glazbi, da ne znam, paše meni jako je topao, ali nekako ponosan i moćan, tako da, ne znam, evo, uvijek, uvijek mi se Brahms jako sviđao i pokušavam što češće svirati njegove kompozicije, komune kompozicije. A i od drugih skladatelja jako volim one klasike, dakle Bach, Mozart, Beethoven, Schubert jako, evo, Prokofjev od modernih, Šostaković, Brahms, Rahmanjinov, klavirski, na primjer, jako volim. Mislim. Vjerujemo da takav repertoar dajete često vašim studentima, a između ostalog a, uz re, solistički repertoar koji njegujete, a, jako ste aktivni izvođač komorne glazbe. A, nedavno ste imali set od nekoliko koncereta, a u Čapljini ste svega nekoliko dana prije održali solistički violinski koncert, dakle dijela koja se tiču a, solističkog violinskog repertoara, zastupili ste a, dijela Baha. Papandopula isa. Mm -hmm. pa evo možete li se kratko osvrnuti od kud takva nekakva ideja za gradnju takvog repertoara da e, repertoar taj solo repertoar sam počeo vježbati više za vrijeme korone kad su i svi drugi to počeli raditi e, i onda sam e, imao jednu ludu ideju da možda budući da sam gledao što sam sve svirao od baha što nisam vidio sam da nisam svirao svega nekoliko stavaka, pa mi je došla ta ideja na pamet da možda probam napraviti cijeli integralni ciklus i to sam napravio prije dvije godine. A onda sam mi je isto sinula ideja da bi možda bilo lijepo nešto i snimiti od toga, budući da prije nisam tako puno CD-a snimao i odlučio sam da za početak da je možda malo previše um, ambiciozno stavljati cijelog Baha na CD, pa sam odlučio napraviti kombinaciju violinskog skladatelja koji je pisao isto za solo violinu, dakle Isai. Ima šest sonata, Uzeo sam jednu od njegovih popularnih sonata Bahovu partitu u D-molu i dodao sam jednu hrvatsku kompoziciju koja je isto vrlo, vrlo kvalitetna meni se jako sviđa, improvizacija igra od Papandopula i to sam uh, stavio na CD dakle snimanje je bilo prošle godine u 11. mjesecu sad upravo čekam da se master završi i da napravimo CD do kraja a onda uz put, dakle kada imam priliku, rado, rado, to odsviram i ovako na seminarima, kad je neka prilika u crkvi gdje je ljepa akustika za Baha i tako. Sad kad ste spomenuli bahi i crkva, a, publika je se već evo, složila kako je a, ta izvedba bila užasno specifična upravo radi prostora u kojem ste izvodili, pa sada jeste zadovoljni prijemom publike i Jesam. Crkve. Akustika je krasna i drago mi je, dakle, da je bilo puno polaznika. To, to je bio koncert za njih prvenstveno. A da, dakle, Bach je bio, Bach je živio u crkvi na neki način. On je bio protestant, ali je pisao užasno puno sakralne glazbe i ove sonate i partite za violinu solo solu jesu zamišljene da se sviraju u crkvi, dakle, postoji Uh, i violinisti znaju otići, na primjer Izabel Faust, violinistica ima na youtube njena snimka iz St. Thomas Kirche u Leipzigu, dakle iz Crka Svetog Tome u Leipzigu, gdje je Bach živio i radio i dakle to je prirodni ambijent za tu glazbu. Tako da, naravno da sam bio zadovoljan. Apsolutno. Recite nam još kad smo se dotakli i vaše izvedbe, da se malo dotaknemo i seminara. Prvi put ste s nama u Čapljini. Hmm? Kakvi su vam evo prvi dojmovi? Čuli smo da je trenutačno užurbano se radi na pripremi završnog koncerta polaznika. Da, pa ja sam iskreno vrlo ugodno iznenađen sa nivom. Dakle, ima, našao sam nekoliko violinista koji su jako dobri, ali i nekakva vrsta Pro, prosjeka je jako visoka. Bilo mi je, meni je zapravo najbolji pokazatelj, jel se jako moram izmoriti ili ne. A nisam se izmorio. Tako da, to znači da je sa, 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 sa djecom, odnosno sa mladim ljudima lako raditi, da brzo reagiraju, to je ono što je najbitnije za profesora. Dakle, za profesora nije tako bitno ako neko svira fantastično, nego koliko brzo reagira. Nekad je lakše raditi sa nekim ko je koji je loši u startu, ali jako brzo napreduje i upija sve, nego neko koji je dobar, ali se jako tvrdoglavo drži svoga za još bolje napredovat. Tako da, evo, meni je bilo jako lagano prvenstveno raditi sa, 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 vašim violinistima i samim time, naravno, da mi je drago biti tu. I, A susrećete li se su u svojoj pedagogiji prvenstveno evo, ovih dana, odnosno ovih godina, s nekakvom vrstom problematike koja se tiče a manjka interesa, manjka motivacije ili vježbanja, budući da smo danas a, tehnologije i mediji u velikom dijelu zauzeli? Um, dvije dana. Pa ja vrlo često malo u polu šali da testiram učenike, pitam ih jel voliš, jel voliš svirati, pa oni kažu da, a jel voliš vježbati, pa obično kažu ne. <laughs> I to je nekako normalno, to je um, malo njih stvarno sad voli, ono, zasuka rukave i četiri sata dnevno vježbati, ali, to je sve normalno. Ne mogu reći da se susrećem sa manjkom motivacija za vježbanje. Mislim, moji studenti svi no, znaju da ako hoće doći kod mene da moraju raditi. Tako da to mi je normalno da rade. Ali susrećem se, ono što mene čudi kao pedagoga je to da kad sam ja bio mali ili kad sam bio student mi smo, nije bilo YouTube-a, nije bilo e, nota na internetu koje su se mogle naći, bili su cd do kojih je bilo relativno teško doć. Kada bih ja kao evo, tinejdžer otišao u Beč, onda bih kupio tri CD-a kojih sam poslušao 500.000 puta, naučio ih na pamet. I, a danas je djeci dostupno, dostupno svo to znanje na internetu koje vrlo često meni na čudo ne iskorištavaju. Dakle, ja sam njima počeo isto tako zadavati nekakve vrste glazbene lektire jer oni, na primjer, ne znaju Isa sonate, ne znaju Brahms sonate, ne znaju Čajkovski, Sibelius, Brahms, Beethoven, Šostaković koncerte koji su nekakva vrsta srži repertoara. Jer, evo, od valjda od sve te mase videa, uh, CD-a i svega što je dostupno na youtube na dizeru na spotify oni se odluče ne poslušati ništa. Tako da to, je, na primjer, mene malo čudi, ali evo, ja ih pokušavam na taj način ohrabriti da malo upoznaju, violinski repertoar, da upoznaju skladatelja kojeg sviraju. Dakle, ako čovjek hoće svirati Beethoven sonat, onda ne može ne znat nijednu simfoniju, ne može ne znat da ima 32 sonate za klavir, da ima jako bitne kvartete itd. itd. Jasno. Evo sad kad smo se dotakli takve teme, a, volio bih a, krenuti putem nekakvog mini kviza. Spomenuli smo nekakve omiljene skladatelje. Što biste nam rekli o nekakvim violinističkim uzorima? Uh, moj, definitivno moj, ono, naj, najveći violinistički uzor ikad je bio David Oistraha. To je violinist kojeg nekako od, svi na neki na... Ako se treba poslušati kako nešto treba zvučat, ide se poslušat Oistraha u tom smislu. I on mi je od uvijek bio ogromna inspiracija. E, znam ono, većinu njegovih snimaka jako dobro. A od današnjih violinista bih izvojio Leonidasa Kavakosa on mi je danas e, top. Ajmo A, ako možemo malo zadirati u vašu nekakvu omiljenu playlistu koja se ne nužno tiče violinskog repertoara, gdje biste, što biste najradije pustili u neko slobodno vrijeme? Pa volim, e, ja volim dosta, evo kako sam rekao da studenti, da me čudi to što ne istražuju dovoljno, ja volim istraživati. Tako da sam zapravo jako, jako puno različitih stvari slušao. Volim jako slušati klavir, Mislim da znam za jednog gudača dosta, dosta da sam dosta dobro naobražen što se tiče klavirskog repertoara, simfonijski repertoar, čak sam i opere istraživao jer koji možda nisu nekakav prvi izbor za gudača, ali sam ja svirao pet godina kao koncertmajstor u operi u Zagrebu. Tako da znam dosta dobro, ne znam, većinu Wagnerovih opera, Richard Strauss, ne znam, Puccini, na primjer, jako volim i tako. I apsolutno komorna glazba. Dakle, kvarteti, kvinteti, klavirski kvarteti, klavirski trio i tako. Zanimljivo. A što se tiče samog istraživanja koje ste spomenuli, zanima nas jeste li u ovom kratkom vremenu što boravite u Čapljini stigli možda istražiti neke od čapljinskih ljepotica, rijeka ili neke okoline? Pa svaki dan prolazim na starom mostu u Neretvi, preko Neretve to sam uspio, a drugo još nisam uspio jer jednostavno radim 8 sati dnevno, tako da kada ne radim onda se, no, nađemo se s kolegama na večeri, ručak i to i jednostavno onda iskoristim ovo drugo vrijeme za odmor, tako da nažalost još nisam baš stigao puno procirkulirati po Čapljini, ali nadam se da, da ćemo stići to ili možda neki sljedeći put. Moram se da nadamo da ste nekako u Čapljinsku gastronomsku ponudu to, to da, to da. Jest moram. To, to se mora, tako da... Um, da, da, evo, restoran je jako dobar u kojem, kojem, kojem imamo obroke, što se toga tiče, super. Evo, profesore, još za kraj, uh, voljeli bismo dobiti nekakvu vašu poruku, motivacije mladim ljudima koji, evo, malo se još uvijek bore sa nekakvim, uh, recimo to tako, uh, vizijama oko budućnosti, pogotovo našim uh, violinistima. A, kao što smo čuli, vrlo ste ugodno iznenađeni i zadovoljni ovom nekakvom razinom koja je se zatekla u Čapljini. Što biste preporučili evo, mladim ljudima koji se trenutačno malo preispituju vezano za, za, studije? Pa kad meni dođu maturanti ili tako, mi imamo u Zagrebu dane otvorenih vrata, to je prilika da se srednjoškolci upoznaju so profesorima s profesorima sa akademija, ih pitam što želiš, oni nisu sigurni ovo ono, ja ih pitam zapravo da pokušaju naći nekakav križanac između toga što vole i što im ide. Dakle, ne moraju svi biti violinisti, ne moraju svi biti muzičari. Glazbene škole ne služe primarno za odgajanje profesionalnih muzičara, nego za to služe muzičke akademije. Jako je dobro za ljude koji su išli u glazbenu školu, dakle, odnosno, ne moraju svi koji su išli u glazbenu školu postati profesionalni muzičari, nego je za kulturni život jako dobro da imamo ljude koji su išli u glazbenu i koji onda mogu biti jako dobra pulik, publika, znalačka publika, koji će kasnije e, ići na koncerte, koji će slušati glazbu, koji će uživati u njoj. I evo, preporuka je da nađu nešto što stvarno vole i što im ide. Ja sam volio nogomet, ali problem je bio u tome da kad bih ja šutnuo desno, lopta bi išla ljevo, pa onda nisam postao nogometaš. Ali sam volio i povijest i jezike, no međutim nekako violina je Posebno sam volio svirati. To je išlo, to sam volio tako da sam postavio violinist. Vrlo praktično, vrlo pragmatično. A što se tiče nekakve vaše buduće karijere, dakle nakon Čapljine se vraćate u Zagreb, uh -huh. rad na Akademiji, što nas iduće očekuje? Um, imam dakle počinje dalje semestar na Akademiji, imam koncert evo tu blizini u Metkoviću sa jednim ansamblom pa ako je zainteresiran, može se provozati pola sata sa jednim ansamblom koji se zove Acoustic Project Strings, to je jedan gudečki orkestar s kojim ćemo napraviti jedan koncert, sad mogu, nisam siguran za datum, ili je peti ili šesti mjesec, ali bi trebao svirati jedan Haydnov hajden, koncert solo. E, isti taj Haydnov koncert ću svirati u, e, sa Hrvatskim komornim orkestrom u Zagrebu. E, I onda slijedi to izdavanje CD-a koje sam spomenuo i prepuno ljeto. Dakle, kao prvo imam dva seminara, pa evo, ako itko od vaših želi doći, jedan, jedan seminar je u sedmom mjesecu u Sinju, 15. do 27. to je blizu, drugi je krajem osmog mjeseca u samoboru. i dosta koncerata komorne glazbe u Zadru u, na donatskim večerima um, i ma posvuda. Dosta dakle, očekujem vas jedno radno ljeto. Da, da, poseljem. da. Na, I na sreću i na žalost. Mislim, drago mi je da puno sviram i radim i sa u studentima, a s druge strane malo mi fali vremena za odmor, za obitelji, tako. Sad sam baš za kraj još mislio pitati, budući da ste spomenuli, evo, i nekakav obiteljski život koji vodite, kako je kombinirati te dvije strane glazbe koja traži cijelog vas u, u davanju i Am. obitelji koja također, evo... Da, imam, imam ženu, već deset godina smo ženjeni, dosta rano smo se oženili dvoje djece male, sedam i tri i pol godina. Pa ovako, e, u principu je ok, zato jer imam ženu koja je isto violinistica, ona zna kako stvari funkcioniraju, zna da nekad moram putovati na 2-3 dana, hvala Bogu, ipak ne, ne idem sad na turneju na daleki istok od 3 mjeseca, to ne bih ni htio jer ne bih htio da mi djeca rastu tako bez tate, to mi se ne bi svidjelo, ali dosta često putujem na kratke relacije, na kratko vrijeme, 2 tri dana, četiri dana, tjedan dana bude maksimalno. I zapravo kad je uobičajena kolotečina nije veliki problem jer zapravo imam dosta slobodnog vremena kad sam na akademiji i za vježbanje i tako pa mogu biti dosta doma sa djecom i sa ženom. A problem je samo kad je ljeto, kad je više projekata raznih kad se zalaufaju, za onda je to malo e, teže, ali evo, oni su puni razumijevanja i nekad malo prigovaraju, nekad malo plaću da tata ne bi išao, ali kažem, nije to, nije to da ih pustim na tri mjeseca, pa... Ali evidentno okay. sve se uz malo podrške i razumijevanja može. Je, je. I ja pokušavam, mi se na, budući da je supruga iz Zadra, mi se na ljeto zapravo na neki način preselimo u Zadar. E, tako da ja njih stacioniram tamo, ja budem tamo i onda otiđem dva dana odsvirati uh, uh, koncert u Trogir, u, ne znam, u, u Pulu, u Zagreb napraviti probe, odraditi pet dana seminar pa se onda vratim pa idemo na more zajedno pa napravimo neki izlet i tako kombiniramo cijelo vrijeme. Hvala vam na gostovanju i radimo se da vas vidimo opet uskoro u Čakljini. Hvala vama i evo ja ću se rado, samo vi zovite, ja ću se rado odazvati pozivom. Hvala vam.